Ja se želim zahvaliti Sjedinjenim Američkim Državama, Švedskoj i Češkoj na velikoj pomoći koju su pružili u području poljoprivrede. Posebno im hvala na ovom projektu koji je vrlo važan za izvoz proizvoda životinjskog porijekla. Očekujem od Ureda za veterinarstvo i Vijeća ministara Bosne i Hercegovine da riješe izvoz proizvoda životinjskog porijekla do ulaska Hrvatske u Europsku uniju, jer ukoliko se to ne riješi, imat će naša poljoprivreda nesagledive posljedice. Izvoz samo mliječnih proizvoda u Republiku Hrvatsku je preko 50 miliona litara godišnje. Ukoliko se ne riješi sa aspekta veterinarstva izvoz, ostaće nam 50 miliona litara mlijeka u Bosni i Hercegovini i naši proizvođači će imati jako, jako velike štete, jer u ovom trenutku nemamo alternativno tržište za te proizvode.